Ćao dragi jobstranci moji, u ovom video klipu ću vam pokazati u koji ETF ja investiram i kako to sad izgleda kod mene u ovoj krizi financijskoj. Vidiš, cijeli svijet je trenutno u financijskoj krizi zbog ove korone i svega toga. Dosta ljudi propadaju, u Njemačkoj ja to živim, vidim dosta ljudi već propadaju i propast će za par mjeseci sigurno, jer i ove support hilfe što pomagaju, to je samo jedna trenutna pomoć koju dobiju da pređu ova 2-3 mjeseca. Ali kako će poslije toga izgledati? Kako će poslije toga izgledati to tržište u Njemačkoj i ko će preživjeti financijski, to ćemo vidjeti. Uglavnom, teška financijska situacija trenutno na cijelom svijetu i dosta ljudi se boje investirati u dionice. I moram reći, ako ti investiraš u dionice od firmi individualnije, onda može biti riziko. Znači, ako ti imaš recimo jedan dio BMW-a si kupio i Mercedes dionica i ne znam, McDonald's ili tako, onda imaš 3 dionice i ako to propadne u slučaju, onda tvoje pare propadne. Znači, riziko je samo na 3 firme podijeljen. Ali, zato ja investiram već eto, 2 godine otprilike u ETF. To je indeks fond. Ako hoćeš se informirati šta je to točno, onda možeš ovdje kliknuti šta je indeks fond, recimo, dionice, indeksi ili indeksni fond, to možeš, što je to indeks, pogledaj ovi video klipove, pročitaj malo nešto o indeksnim fondovima, uglavnom ETF, ja investiram u taj indeksni fond i to je ETF MSCI World Index. I to je preko, znači ja investiram svaki mjesec pare u kompanije cijelog svijeta, određeni dio, znači nekad 100 eura, nekad 300 eura, to sam o tome sam pričao u jednom video klipu već i zavisi koliko imam sad ušteđeno, možda sam dodatno nešto zaradio, onda opet 100 eura ubacim, nekad 300 eura, nekad 200 i tako. I to investiram svaki mjesec. I tu možeš i početi sa 20 eura, nema veze. Uglavnom, to je podijeljeno na dosta firmi preko cijelog svijeta i to je jedna dugoročna investicija. I da vam pokažem kako to sada kod mene u ovoj trenutnoj krizi izgledalo. Evo, vidiš, ovo je moj portfolio ovdje kad odem na Comdirect, to je njemačka banka. I Comdirect, to ja, ako ti živiš u Njemačkoj, mogu preporučiti. To je stvarno relativno jednostavno. To, ili ovu stranicu mogu preporučiti u Njemačkoj, Trade Republic. I na tim strancama ti možeš u te ETF investirati. Ali to je baš za ljude u Njemačkoj. Za ljude iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, ne znam točno koje ima ovaj stranice gdje možeš investirati u te dionice, pa ako ti znaš neku stranicu koju već koristiš možda, neki online broker, onda jednostavno komentiraj dole, to bi me stvarno interesiralo. Ja ću malo isto istražiti koje ima stranice gdje bi mogu ti iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske investirati jednostavno. Evo da vam pokažem u šta konkretno ja investiram. Eto. Ovo preko Comdirect sam krenuo, znači mjesečno plaćivati, nekad 100, nekad 300, nekad 200 eura, nekad 50, nekad malo više i tako dalje. I to sam godinu ili 2 godine tako sam počeo to investirati na ovom kontu ovdje. Na Trade Republic isto imam nešto i tu investiram u dionice firmi. Znači kupim nekad od firme BMW ili kupim nekad od firme Facebook ili Netflix, tu mogu kupiti dionice, a ovdje ide to sve automatično preko ETF plana. I vidite, cijeli svijet je sad upao u krizu i to je dosta ima ovi dionica, pali 20%, 30% i to će sve više i više biti možda. Uglavnom, i kod mene je bilo na minus 30
I ja sam dalje, ako se sjećaš, u prošlom videu gdje smo pričali od ove investicija, ja sam dalje investirao mjesečno. I kupio sam više dionica za iste pare, zato što su dionice pale. Cijena dionica je pala, ja sam mogao kupiti za iste pare što sam investirao prije, više dionica. I sada, poslije 3 mjeseca ili 2 mjeseca otprilike, od -30% sam već došao na -0,13, znači skoro samo sam 11 eura izgubio od ovoga što sam uložio. To je super stvar, i to je samo moguće ako ti konzekventno, mjesečno investiraš dalje. Ne znam kako će biti za par mjeseci, možda će sve propast, to niko ne zna, ali ja mislim da će ovo se stabilizirati sve više i više. Jer vidiš, ja sam kupovao, kad pogledaš 5.2.2020. znači kupovao sam tada mjesečno dionice, bilo je 58 eura otprilike, i onda je to palo brutalno dole, i ovdje sam kupovao dalje. Znači, neki su ljudi rekli, ja čekaj još mjesec ili dva, još će gore past, ali vidiš, to ti nikad ne znaš. Hoće li još gore past, možeš li još dobiti jeftinije. Zato mogu svakom preporučiti mjesečno investirati te pare, jer nikad ne znaš kad će doći do dole, do dna. I zato samo jednostavno dalje investiraš mjesečno, i tako sam ja ovdje investirao mjesečno, ovdje sam investirao mjesečno, znači dobio sam 2 puta recimo ove cijene jeftine, i opet sam ovdje investirao sada, i još je sada manje, 49,93, nek što je bilo 5.2. Znači još dalje kupujem za manje para nek što je bilo. I sigurno će to, mogu misliti, sljedeći mjesec moj cijeli depo biti u plusu. Znači opet će se stabilizirati i sve će biti u plusu. Znači nisam ništa izgubio na kraju dana. A kad ovako gledaš kako je jučer bilo, kad pogledam, jučer možeš reći sam zaradio 166 eura na jedan dan, zato što samo što je plus 1,98% odšlo gore. Dobro, nisam to zaradio, nego je to ETF, vrijednost je sada na tom nivou, ali da bi sad izvukao te pare, 166 eura, onda sam to, možeš reći, zaradio. Ali neću izvući te pare, nego sve što se tu zaradi, opet ću reinvestirati u to, i to je jedna dugoročna stvar. I da vam pokažem sada, to ovaj jedan video ću napraviti, i više od ove teme neću puno pričati, jer ovdje neću puno mijenjati. Ako nešto promijenim u svojoj strategiji tu, onda ću vam ovdje pokazati šta sam promijenio, da imate informaciju, ali inače, u šta ja ulažem, evo da vam pokažem. Vetpapir Sparplan, evo ovako. I to je ovaj ETF. Ovdje vidite VKN broj A03, blablabla. Ako si u Njemačkoj, onda možeš jednostavno otići na ovu stranicu justetf.com i možeš ovdje klik na ETF search, tu tražiš ETF-ove, i onda možeš ovdje utkati taj broj što sam kliknuo, u što investiram. I to je ovaj iShares MSCI World, to kad kliknem, onda vidiš ovdje koji je sada trenutni kurs, to 49 što smo vidjeli, koliko je para u tom fondu, znači 19 milijardi eura je tu, ja, milijardi, zato što 19.660 miliona, znači 19 milijardi eura su tu ljudi investirali, to je solidan ETF, znači neće propast tako brzo, i uglavnom relativno jeftin, i to je tezauriran, to znači da opet se investiraju te pare same od sebe. Ima Ausschüttend na njemačkoj, to znači te pare oni to izdaju prošle godine dana na tvoj konto, ali ima tezauriran što samo od sebe to reinvestiraju te pare. Eto, to je to što ja investiram. Relativno jednostavna strategija trenutno, znači u MSCI World mjesečno uplaćam preko ovog online brokera. I ako hoćeš i ti baš u taj ETF investirati, eto, ja, možeš ovo vidjeti kako je sad bilo kod mene iskustvo. To ne znači da će biti u buduće sve super i dobro, ali to mora svak svoj rizik tu imati. Ne mogu ja ništa preporučiti sad za tebe da je to to i da neće nikad propast, nego od
jednostavno kad pogledam brojeve, kad pogledam kako je sad početku ove krize to bilo palo dole na minus 30, sad je opet sve stabilizirano, mogu preporučiti, eto, ali hoće li to biti super ili neće, to mora sad, moraš ti za sebe odlučiti, ja to ne mogu preporučiti, tek tako, ja, ne znam, to ipak finance, ne da neko kaže ja sam preporučio, sad je propalo, to mora svak za sebe odlučiti, ok? Ja uglavnom sam pokazao šta ja tu radim, kako ja investiram, i znači tu mjesečno se može preko Comdirect to, mjesečno se može tu investirati i uglavnom to je to, ja, to je moj ETF, to 300 eura sam sad stavio, nekad opet padne na 100, nekad 200, zavisi eto koliko mogu investirati. I onda, ali možeš ti tu sa, ja mislim, 25 eura početi, 25 eura mjesečno. I to je mogućnost. Ali, eto, za tvoj, ako ti ne živiš u Njemačkoj, onda, ako imaš neku stranicu, jednostavno komentiraj dole, koju bi preporučio u Bosni i Hercegovini, Srbiji ili Hrvatskoj. I onda, ja, pogledat ću ja onda malo da vidim kako to izgleda, ta stranica i šta su troškovi i tako dalje. Eto, to je to. Dragi moji ljudi, nadam se da sam mogu malo pomoći. To je ta stranica, Trade Republic, Comdirect, eto. Ništa, sve ostalo, ako nešto se promijeni u mojoj strategiji, uvijek ću vam objasniti. I inače, radujem se ako ćeš dati like i ako ćeš komentirati, ako ćeš subscribe, ako još nisi subscribe ovaj kanal. I želim ti onda sve najbolje u budućnosti. Puno uspjeha i puno zdravlja i čujemo se u sljedećem videu. Ćao!